Danas je Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Danas se sjećamo jednog tragičnog događaja koji se zbio 1999. godine, kada je Mato Oraškić na Općinskom sudu u Zagrebu usmrtio svoju suprugu s kojom je tada bio u brakorazvodnoj parnici, svoju odvjetnicu i sutkinju, a teško je ranio zapisničar. Ovaj tragični događaj koji se nikada nije smio dogoditi, a dogodio se na mjestu koje svima trebalo garantirati sigurnost i koje je trebalo osigurati pravni poredak u zemlji, podsjetnik je na veliki problem nasilja nad ženama i na to da se tako nešto doista nikad više ne smije ponoviti. U tom smislu, danas ću iznijeti najnoviju statistiku nasilja nad ženama, da vidimo trendove u odnosu na prethodnu godinu i da se suočimo sa stvarnošću ovog ozbiljnog društvenog problema koji je daleko od eliminacije, štoviše, nažalost, najčešće u ovoj pandemijsko doba govorimo o porastu nasilja nad ženama. Kada govorimo o žrtvama prekršaja nasilja u obitelji, od 1.1.2020. do 31.8.2020. dakle prethodne godine, imali smo 6523 žrtve prekršaja, od čega je bilo 4116 žena ili 63,1%. Od 1.1.2021. do 31.8.2021. prema najnovijim podacima MUP-a, imali smo 6333 žrtve prekršaja, od čega 4042 žene ili 63,8%. Iako je ukupan broj žrtava manji, došlo je do povećanja udjela žena žrtava prekršaja nasilja u obitelji. Kada govorimo o žrtvama kaznenog djela nasilja u obitelji, a podsjetit ću da je najveći problem upravo kazneno djelo nasilja u obitelji, jer su to oni teži zločini prema obitelji s naglaskom na ženama koje su najčešće žrtve kaznenog djela nasilja u obitelji. Nemamo usporednu analizu, budući da nam je MUP nije dostavio. No, od 1.1.2020. do 31.8.2020. ako gledamo da imamo cijelu godinu, možemo reći da u 2/3 godine se dogodilo 1578 za cijelu 2020. a u prve 2/3 godine bi to značilo statistički da imamo okvirno gledano 1052 žrtve kaznenog djela nasilja u obitelji. U ovoj godini imamo do 31.8.2021. godine 1153 žrtve kaznenog djela nasilja u obitelji. Ako je ta procjena točna, ponovo govorimo o povećanju od otprilike 9%. U čemu je problem? Mi smo već upozoravali na ogromno povećanje kaznenog djela nasilja u obitelji u pandemijskoj prethodnoj godini od čak 40%. Ne samo da mi taj trend nismo uspjeli zaustaviti, nego preliminarna procjena ukazuje na to da je riječ o daljem porastu kaznenog djela nasilja u obitelji. To je nešto što nas sve treba zabrinuti i na što institucije hitno moraju reagirati. Problem danas, osnovni problem kada govorimo o nasilju u obitelji, bez obzira na pravni okvir koji smo čak i poboljšali ove godine, ostaje činjenica da je većina kazni uvjetnog karaktera, da se počinitelji kažnjavaju minimalnim ili novčanim kaznama. Dakle, sankcija za nasilje u obitelji gotovo da i nema. Naravno, da je tako nešto indirektno ohrabrenje počiniteljima da nastave sa svojim zlodjelima.